Evo dobro večer, još jedanput, moje ime je Balint, kao i svaki ponedjeljak u 20 sati na istom linku uvijek imamo večerašnji Skyway webinar. neki ljudi znaju što je Skyway, oni koji su s nama duže, neko još to ne zna, neko je načuo. Uglavnom svakakva su razmišljanja, a ja ću pokušati večeras u sljedećih 50-60 minuta da vam objasnim što je SkyWay, kakve su tu mogućnosti, što se događa u SkyWayu, neke nove informacije, što očekujemo, što je bilo, evo da pokušamo to sve e, u ovome. Ovu sliku što vidite sada e, snimljeno je u subotu, e, naš sponsor i top ekspert laslo Sivoš, htio sam reći to je ovaj u plavom odijelu ali ima ih više, to je ovaj u naočalama pored eh, ova mlada dama u crnim eh, crnom, crnoj košulji i naočalama je inače gospođa od junickog od prvog čovjeka kompanije i ona je bila domaćin eh, ljudima iz nekoliko zemalja eh, Slovačka, Latvija, Estonija, Belgija, Mađarska, Poljska i Austrija. Eh, to su bili gosti koje je ona udomila udomačila u eko tehno u minsku evo vidite ovo je zgrada u minsku to nije u marini gorka u eko tehno gdje su oni mogli razgledati i malo su gledali proizvodni proces malo se prošetali u parku u gradu uglavnom njih 13 je bilo jučer su se vratili i sutra ćemo imati neke nove informacije, Laso će održati webinar, pa ćemo vidjeti što je sve bilo tamo. Ali uglavnom oni su išli da malo pogledaju što se dogodilo unatra godinu dana, jer mi smo prvog i drugog sedmog bili u Parku i u Minsku. A to su uglavnom eksperti i top eksperti, pa su otišli malo vidjeti što se dogodilo da nam daju još neke dodatne informacije, jer znamo da je sljedeći EcoFest 4.8. ove godine, reklamira se na sve načine, očekuju do 10.000 ljudi i to će biti drugi EcoFest na kojemu ću ja biti a vjerujem i mnogi od vas već imamo negdje e, baš na spisku u, mislim 14 prijava a ima još i Slovenije mi je Mitja rekao da ima do 20 ljudi pa vjerujem da ćemo e, biti u velikom broju e, što je EcoFest to je u Marini Gorka u Tehno Parku to je prezentacijski park gdje su gdje Skyway kompanija izradila, iz gradila e, ove dionice ova vozila i e, gdje može raznim delegacijama širom svijeta pokazati e, u pravoj veličini u pravoj vožnji dakle za sve one zainteresirane za naručivanje ovakvih projekata širom svijeta dakle zato je i osmišljen eko technopark. vidjeli ste neki dan sam objavio i prve slike prije tri godine kada je ono šikara bila tamo livada šuma a danas je to već izgrađeno u velikom stilu već prošle godine nas 5000 je posjetilo a evo ove godine bi to trebalo biti dvostruko veća brojka inače nekoliko informacija za ekopark Znači mi ćemo putovati drugoga i iz Budimpešte ima direkta let, sad sam gledao karta, je 160 eura, dakle bit će nešto manje od 400 eura, rezervirali smo za sada 30, za 30 osoba u hotelu Belarus, tamo smo bili prošle godine Kristijanija, a jedna novost je da ima avion direktno i iz Beća, pa ako nekome više odgovara iz Beća, isto je moguće da se ide. Mi ćemo većina nas ići iz Budimpešte, ali nije nikakav problem kad stignete na aerodrom, uzmete taksi, dođete do hotela Belarus. Ako vas ima četvero, platit ćete u prosjeku desetak dolara za taksi, tako da nije ništa ekstra skupo. Ali e, javljajte se jer u avionu iz Budimpešte ima 76 mjesta, a iz Beća ima nešto više. Tako da Budimpeštanski će, ja mislim, u sljedećih 10 do 15 dana sigurno biti puni, neće više biti karata za taj dan. Za četiri noćenja će biti nešto manje od 200 eura tamo u hotelu ali evo, dakle računajte maksimum 400 eura puti smještaj za EcoFest. <gled> Imam danas jednu negativnu, odnosno lošu informaciju. Nažalost, problem je bio nedostatak našeg znanja ruskog jezika. Dali smo jednu informaciju van, na koju sam tek danas dobio odgovor, i to negativan a znate kada smo bili u Slovačkoj prije nekoliko mjeseci, Kudrašov je u svom predavanju rekao da za tri dana svi oni koji nisu, nisu kupili paket, da će dobiti 5% više dionica ako kupe paket u ta tri dana. Moram napomenuti da ovaj momak u žutoj košulji Čaba nam je inače prevoditelj, ali tada nije on prevodio, nego jedan slovak je prevodio na mađarski i on je krivo preveo. On je rekao za sve i to smo i pitali i opet je rekao za sve, međutim bilo je samo za učesnike tog seminara, tko nije član ili tko nije kupio, da se daje dodatnih 5%. Nažalost, ja sam dao krivu informaciju zbog lošeg prijevoda. Pisao sam nekoliko puta kudrašovu, Prvi put me pitao što je to, drugi put mi je odgovorio da će provjeriti, a danas sam dobio odgovor da objasnio mi o sve, poslao sam Čabi na prijevod da budem 100% siguran. Ako netko želi može i vidjeti original taj mail, ali nažalost vrijedilo je samo za one koji su bili u Slovačkoj na tom eko na tom seminaru. Više i ne znam kad je to bilo, ima 5-6 mjeseci. I za njih vrijedi 5%. Ako netko smatra da je oštećen, neka mi se javi, dogovorit ćemo se. Ja ću mu nadoknaditi troškove. Dati onu razliku ili nešto, uglavnom ne želim da bude nezadovoljnih ljudi u SkyWay-u, tako da ćemo učiniti sve što je u našoj moći. Ali evo, greške se događaju jer ne možemo znati sve jezike. Uglavnom evo to je bila ta loša informacija. E, jako je interesantno da Skyway, koji još nije izašao na vanjsku burzu, je već sudjelovao na 15 e, raznih sajmova. 2016. u 9. mjesecu u Njemačku na Inotransu, to je prvi sajam bio, e, mjesec dana poslije toga Bjeloruski transportni tjedan, zatim opet u Bjelorusiji Energy Expo 2016. 23.11.2016. svjetski kongres u Australiji, pa Rusija transporti i transport 2016. Zatim 2017. Railway Tech 2017. u Indoneziji, isto te godine Smart City u Indiji, Međunarodna izložba željeznica u Indiji, ITS Rusija u Rusiji, još 2017. Ausrail plus 2017. Zatim Bjeloruske transportni tjedan 2017. Rusija transport i transport 2017. To je bilo u 12. mjestu zadnji. I u 2018. smo bili na tajlandski projekti razvoja infrastrukture u istočnom gospodarskom koridoru. Zatim Railway Tech Indonezija i gradovi budućnosti šov ujedinjeni arapski emirati. Evo, sama brojka govori za sebe, na 15 velikih svjetskih izložbi su se predstavili. Iako to nije bilo baš se tako predviđeno, ali evo, nekada se neke stvari događaju ranije, nekada se nečim kasni i to je normalno u svakom poslovnom svijetu. Mi smo sada 25.4. ušli u 12. fazu, 11. smo preskočili, u biti smo je pregazili, našao se investitor koji je otkupio dionice za čitavu 11. fazu, investirao je 25 milijuna dolara i ja mislim da samo to je jedan podatak ako tako veliki investitori e, vide, neće neko dati 25 miliona dolara onako samo nekoj firmi u razvoju, a ne znamo što će biti. Mislim da je to jedna potvrda da se nalazimo u stvarno jednom velikom svjetskom projektu. E, Predviđanja su da ove godine ako e, Junicki odluči za vrijeme Eko Festa već ili neposredno poslije Moguće je da proda svih 15 faza, znači dolaze na veliki investitori, čak su prebrzo došli. I moguće je da zatvorimo svih 15 faza. Opet moram napomenuti, nije to 100 posto sigurno, ali je moguće. Tako je Junicki prošle godine najavio da je moguće jednu ili dvije faze preskočiti i to se i dogodilo. Jel? Mi bi voljeli da ide još malo ali ići će onako kako treba da bude. Ako se prodaju svi 15 faza ove godine, onda mislim da nema nikakvih prepreka da sljedeće godine i kompanija izađe van na Tokijsku i Londonsku burzu sa jednim dolarom jedna dionica. Dakle, to će biti startna cijena. Što više ciljani projekata bude prodano, što više dionica bude već u vožnji, tako će kompanija iz dana u dan rasti, povećavati svoju vrijednost, a i naravno dio od dobiti 20% ide u ruke vlasnicima dionica kao dividenda, to će biti jednokratna isplata i na to isto možete računati ako ne prodate dakle, svoje dionice. A ako prodate sve dionice onda nećete dobiti dividendu. Dakle, da bi dobili dividendu morate ponovo onda kupiti dionice. A ako se želite trgovati sa dionicama, morate naći nekog brokera koji će za vas kupovati i prodavati, jer to će biti dionice na svjetskim burzama vani. Da vidimo još nekoliko informacija. Još uvijek traje, neće trajati dugo. Akcija plus 10%. Dakle za sve vas koji se sada učlanjujete i kupujete prve pakete dobivate 10% na broj dionice. Danas su mi postavili pitanja da li se dobiva na osnovicu ili se dobiva i na bonus. I vjerujte mi, evo iznenadilo me to pitanje. Ne znam, ali ćemo to saznati pa ćemo objaviti u našoj Facebook grupi. Moguće da se 10% dobiva samo na osnovu, jer bonus se, kaže Gordana, dobiva se i na osnovicu i na bonus. Pa vjerojatno je Gordana to vidjela u, u svojim dionicama. Eto, hvala lijepo na informaciji. Uvijek u praksi kada vidimo nešto, onda to je najmirodavnije. Evo, mene to ugodno iznenadilo jer sam upravo htio reći da ne vjerujem 10% šanse da i dobijemo i na bonus, ali evo, onda je to stvarno fair, što se tiče ovaj e, a <kluh> da daju znači na kompletno. E, što reći o ovom projektu? Mi smo sad imali 21.4. jedan prekrasan seminar u Zagrebu, mogu vratiti jedan slajd. 21.4. u Antunoviću. Danas sam dobio video. Međutim, na Google drive je i nije bilo dovoljno vremena da prebacim na YouTube ili na Vimeo. 32% mi je napravio upload. Čim to bude gotovo, objavit ću. Htio sam na ovom webinaru, ali evo, prekasno je stigao mail tek popodne, negdje iza 5 sati, a naš internet nije tako dobar u uploadu, pa će trebati još negdje oko sati, pol do dva da to stavimo, ali večeras ili sutra će biti objavljeno u grupi, pa ćete moći vidjeti, snimili smo jedan kratki rezime, šest minuta, malo o tom seminaru i mislim da je momak to profesionalno napravio. Na seminaru u Zagrebu <hled> smo imali dosta informacija, ali evo vidite da se gotovo svakodnevno nešto objavi, prekrasan video delegacije iz Ekaterimburga koji su posjetili, da samo podsjetim, oni su došli vidjeti, Jako su zainteresirani za ovaj projekt jer ako dobiju Expo 2025. a to će se razjasniti u 11. mjesecu ove godine. Onda svakako im je prva stvar, znači što se tiče rješavanja prometa, imaju 1.400.000 ljudi, stanovnika Ekaterimburga, a još negdje oko 400.000 posjetilaca očekuju. <kliči> i eh, oni su prvo razmišljali u metrou međutim eh, skyway je puno jeftiniji i praktičniji i to će biti super eto jedan tako prekrasan veliki grad da izgradi i to puno dionice ja sad nemam ovdje kod sebe podatak ali mislim da je milijardu i pol ili tako nešto dolara vrijedan projekt i eh, skyway im je već napravio neke ponude a drago mi je da su i provozali i da im se sviđalo sve to. Inače i Laslo se provozao prvi puta sa Solarom Františekom i sa ekipom, a danas sam sa Čabom razgovarao, kaže da je izuzetno uživao u vožnji, da je stvarno nešto ekstra posebno bilo, pa evo i mi jedva čekamo da odemo na EcoFest, i nadam se da ćemo se i mi uspjeti tamo provozati i među onih deset tisuća ljudi koji će posjetiti taj Ecofest. Inače u Marini Gorka u muzeju možete vidjeti ovakav plafon sa bijelim slovima imena svih ljudi koji su investirali do 26.4. prošle godine i na plavom podlozi, na plavom nebu, znači kao zvijezde, trajno zabilježena imena takvih distributera. Kaže predrag, znači 10 oni koji prvi put uplaćuju za kupnju dionica, e, dobivaju oni koji se sada učlanjuju i u roku 7 dana kupe jedan paket. Znači na prvi paket koji kupe, bez obzira koji najmanji ili najveći, na to će dobiti 10% bonus dionica. <gled> zašto je Skyway potreban i zašto je on interesantan za investitore, pogotovo nas koji smo investirali u osnivački kapital? Sada mogu reći da je da smo ono stvarno preko 90% dionica i veći prodali. <gled> I Mislim da je, evo, još možda ova faza šansa da se kupimo, to je ta 12. faza, jer ako se budu prodale te preostale faze, onda moguće da više se neće moći kupiti. Naravno, moće se kupiti dionice, ali ne po toj cijeni, znači 1-2 centa, nego puno, puno skuplje, 50-100 puta skuplje. Uglavnom... Skyway je jedan projekt koji će koristiti mnogi ljudi, milijuni pa čak i milijarde ljudi na svijetu. A to je, to je jako važno. Jer ako želimo da nešto postane veliko kao Google, kao Facebook, kao Amazon ili neke kompanije koje imaju milione ili milijarde korisnika, onda znamo da su takve kompanije izuzetno velike, rade izuzetno puno prometa. Evo neki dan sam čitao koliko i dividendi, koliko su zaradile takve kompanije, to su po 30-50 milijarde dolara, a kad se to podijeli isplati u dividendama, pa i onaj koji ima 100 tisuća dionica može računati na jednu sasvim pristojnu mirovinu za čitavu godinu, jel, kad se podijeli na 12, jer znamo da dividendu će isplaćivati odjednom, znači jedan puta godišnje. Mislim da će to biti veoma interesantno, a smatram da prodavati dionice, sve dionice nikako, jedan manji dio ili već ko, ima koje potrebe može, ali treba ih što više ostaviti, jer će one i za 10 i za 50 godina vrijediti puno više nego sada. Jer jedna kompanija kao što je Coca-Cola koju malte ne svaki stanovnik na svijetu pije, jel? isto je nastala, a evo već koliko godina, ne znam, 50-60 godina Coca-Cola postoji i dionice vrijede jako puno. Jel? Uglavnom, mi imamo u svijetu jedan veliki problem, a to je problem e, transporta jer stvaraju se velike gužve i stvara se, e, događaju se jako puno nesreća. 1,2 milijuna ljudi pogine svake godine na, e, u prometu. I to je jedan veliki problem koji nije moguće riješiti od danas do sutra. A Skyway nudi jedno rješenje e, koje će Prvo, u gradovima gdje ima jako e, mnogo vozila, e, ponuditi da se određene dionice rasterete. Dakle, Skyway ne ulazi na široka vrata i da kaže e, sad ćemo mi izbaciti automobile, izbacit ćemo vlakove, e, bit ćemo konkurencija svima, ne. Skyway nudi postojećim e, prijevoznim sredstvima rješenje. I zato ja i ne volim kad mi ljudi kažu, po, pokažu nešto, stave neki link, da li je ovo konkurencija Skyway. Nije konkurencija, jer ako imamo željeznički promet i on e, ima probleme, ne može si riješiti Skyway, može pomoći. Tako i cestovni problem luka, <clears throat> dakle sve to Skyway može rješavati i upravo na taj način oni i idu i nude gradovima. Današnja infrastruktura, što se tiče stare željeznice koja je tehnologija preko 200 godina, nije ju isplativo obnavljati jer ne može donijeti ni ono što se uloži. I onda vlade pokušavaju na druge načine i uglavnom se okreću modernoj željeznici i drugim sredstvima prijevoza, a mi smo sada došli onako kao na dlanu, evo, nešto potpuno novo, potpuno ekološki, dakle, ne zagađuju okolinu, sva ova naša vozila idu na električni pogon i osim što investiramo u jednu zdravu, čistu budućnost, investiramo u jednu potpuno novu tehnologiju. Da ste vi znali da će pametni telefoni toliko napredovati i to za vrlo kratko vrijeme, pa vidjeli ste za 3 do 5 godina je mat, ne svako dijete u vrtiću imalo pametni telefon. Ja znam kad sam ja mojim sinovima kupio telefon igračku, oni su to uzeli u ruke i u roku od pola minute su bacili od sebe. Jer su vidjeli da ja imam pravi, a njihov je igračka. Dakle, e, pogotovo mladi jako, jako prihvaćaju te nove stvari. I zato mislim da će Skyway... E, biti i tekako prihvaćen. Ja ne znam osobu koja je došla u Eko Park i nije se divila ovim ili na sajmovima. Ja sam bio u Berlinu na sajmu. Svi koji su došli tamo to je bila atrakcija. Vidjeli ste sada u Dubaju oni šejki i tako ljudi koji, koji mogu razumjeti puno toga nove stvari, novu tehnologiju, pa dođu pa snimaju selfije i, i raduju se, i investiraju, jel? što je i nama i kompaniji dobro. Dakle, mi imamo investiciju u realne, prave projekte, to je ono najvažnije, to više nije kao prije 3-4 godine, kada je kompanija izdala dionice, pa ajmo nešto napraviti, naravno da je jako malo ljudi bilo. Sve što se više sada događa, što kompanija predstavlja e, ova vozila, evo, potvrđeno je da će u Berlinu na sljedećem sajmu, 18.9. E, biti ovo novo vozilo koje prelazi 500 km na sat. Ja. Dionice se već rade, a čekamo i Junickog, on je dao je e, odgovor Rekao je da kada on smatra da je najbolje vrijeme, onda će objaviti ova gradilišta. To smo čekali pred kraj četvrtog mjeseca, ali iz nekog razloga on čeka neku, neku, neki povoljan datum ili nešto da, da objavi gradilišta. Ja znam da je to uvijek dvosjekli mač, jer imali su već ne samo Skyway nego i drugi, objavili su nešto, i e, jednostavno onda odmah konkurencija e, neprijatelji protivnici oni koji su e, se osjećaju ugroženi pogotovo financijski onda dolaze i prave probleme a znamo kako e, neke, neke konkurentske firme da sad ću baš tako reći e, mogu biti odmah i zavidne i čim osjete da će iz njihovih džepa manje više nedostajati, onda stvaraju, znači, ovaj, prljave stvari organiziraju. <gled> Vidimo kako Skyway jedna posebna tehnologija, podignuta na stupove, prosječno će to biti negdje oko 15 metara, na taj način će potpuno rasteretiti promet dolje na tlu, neće biti u tunelima, neće biti u nekim vakumskim cijevima gdje se ide 1000 km na sat, koje je za sada trenutno jako opasno i još nije isprobano. Ja mislim da takva tehnologija još u sljedećih 8-10 godina neće biti dostupna. Iako i Unitski ima Hyperloop tehnologiju, on ju može napraviti, ali je rekao da u jednom intervjuu ja sam slušao da trenutno nije vrijeme za to. Isto kao i za Skyway prije 15 godina nije bilo vrijeme. Jesu pokušali, ali nije išlo. Dakle, sada se pokazalo da ljudi prihvaćaju ovu tehnologiju i da je sazrelo vrijeme. Znači, dignuto je na tlo, sa tla, podignuto u zraku, manja aerodinamika, dakle, puno lakše, puno manja potrošnja, sigurnost, Udobnije je voziti, vozite se kao u avionu, ali opet ste e, čvrsto povezani znači, sa željeznicom, sa tračnicama i na taj način e, je puno sigurnije nego recimo voziti se u avionu. E, e, Junicki je inovator i on je pri 40 godina krenio u ovaj projekat, tada je već vidio da je velik problem što se tiče prometovanja prijevoza. I kao što vidite, više od 140 patenata, mnogi te patente je ugradio. Jedan od patenata, upravo ovaj Unibike što drži, ova, ovo staklo koje je samo 1 cm debelo, a zvučna izolacija i e, termoizolacija je kao jedan metar betona. I to je njegov patent, a jako lijepo izgleda i e, to je jedan od njegovih 140 patenta koje je ugradio. Zatim revolucionarni kotač koji ujedno je ujedno i elektromotor, dakle ima puno toga. Uglavnom, svi koji budete bili na Eko Festu u Minsku, odnosno Marini Gorka, moći ćete ga i vidjeti, upoznati, ali slikati se sa Junitskim. Evo još 2001. do 2009. su pokušavali u Moskvi raditi, testirali su i to je bio jedan pionirski posao. Danas su već dobitnici mnogih nagrada, evo Zlatna kočija, tri su dobili, sada će biti u Brazilu ovaj mjesec, negdje oko 20. I opet je Skyway nominiran za zlatnu kočiju. Ako dobijemo, dobit ćemo i po četvrti puta. Kotači, dakle, sa vrlo malom potrošnjom goriva, ekvivalent je kao da troši 3,5 decilitara benzina na 100 km sa tri putnika i pri brzini od 150 km na sat rekli smo aerodinamika kad je podignuto u zraku, ovaj vrtlog zraka ne koči, nego prolazi pored e, iza vozila i na taj način koeficijent može biti daleko manji otpor zraka nego vozilo koje se kreće na tlu. Više kategorija vozila, znači za najveće brzine, međugradski promet do 500 na sat, evo u devetom mjesecu ćemo sjediti u njemu, e, gradski 150 na sat, ako bude sve u redu, vozit ćemo se u Eko Parku u njemu, ili Unibike koji je zamjena za manja vozila, osobne automobile, a praktički se možete odvesti gdje god bude postojala mreža, a vjerujem da će mreža ići u danima nekoliko kilometara. I teretni program isto, ne smijemo zaboraviti, jer teret je isto jako skup za prijevoz, i na taj način Skyway nudi jako dobra rješenja. Sve ciljane projekte će se nuditi sa solarnim i vjetroelektranama, tako da će sami za sebe proizvoditi potrebnu električnu energiju za pogon, čak što više oko 70% će imati viška struje. Nema prepreka do 35 metara visine, povezivanje otoka, prelazak preko rijeka, manjih obronaka, brda, planina, dakle sve se može izgraditi. Vrlo moderne stanice koje će primati do do 25.000 putnika jer jako će biti velika frekventnost kod ovih vozila. Evo er, tu vidimo teretni program na koji način funkcionira. Zatim za ciljane projekte koje su moguća rješenja, znači jedna uvala rijeka pored, a dok jedan kamion gore na liticama vozi dakle, i opasno i puno sporije, jer taj kamion prosječno vozi možda 20-30 na sat, a ova vozila mogu nesmetano 120, najveća brzina i do 150 km na sat. Evo baš mi je Čaba rekao da su vidjeli ovaj dupli Unibus sada u ekoparku, Unibike kaže nije bio tamo, negdje je bio sakriven, ali u običnom Unibusu su se i provozali i oni. Unispeed za najveće brzine nam pokazuje kako okoliš ostaje čist, zdrav, netaknut, što Skyway kaže, oni se najmanje upliču u prirodu. Svako vozilo, jedan kamion ili automobil, svaki on zagađuje, a ovo će ići, znači, na čistu energiju. <gled> Problem rješavanja luka isto se rješava za 17 sati, evo najnova informacija, je utovar i istovar tako jednog teretnog broda i tu je Junicki napravio rješenje, pa je napravio vozila koja prevoze te znači te teretne brodove znači za istovar takvih transporta. Što se tiče cijena, Skyway ima najjeftinu cijenu odnosno na konkurenciju, najmanje zagađuje, najjeftinije za održavanje i najmanja moguća najmanje mogućnost što se tiče nesreća. Evo to je bilo u Berlinu, dakle prvi sajam gdje su se predstavili sa dva vozila Unibike i Unibus i jednu maketu i evo kao što ste čuli danas već u ove dvije godine, nepune dvije godine na 15 velikih svjetskih sajmova. Evo ovo je baš u Dubaju bilo sada, jedan od zadnjih gdje su bili prilično zainteresirani ljudi. A u parku ćemo uskoro, znači drugi puta, vidjeti. Ja vjerujem da svi oni koji su bili prvi puta da žele opet doći da vide što se izgradilo novo, jer stvarno Skyway već sada ima pripremljeno puno toga i jedva čekamo da vidimo taj ekotehnopark ponovo sad ćemo i mi moći biti vodiči, govoriti gdje se šta nalazi, a prvi puta smo samo onako šetali. Ali je ostavio jedan dojam, dobili smo jednu sigurnost, vidjeli smo da ova vozila stvarno postoje, kasnije smo već vidjeli da se prave narudžbe potpisu se ugovori i uskoro kreću i gradnje. Evo vidite, Unibus sa 14, 12 plus 2, mjesta kako izgleda iznutra. Unibike, jedno univerzalno vozilo gdje možete sjesti, raditi rekreaciju, ali možete i spavati, četati novine ili gledati na mobitelu i pri tome se voziti. Unicar nije rekao čaba da je isto u ekoparku, već isto pripremljen. Eto pa ćemo vidjeti sa kojim vozilima ćemo se tamo moći provozati. Kaže Iris, pa ja ću satima čekati samo da se provoza. Mi smo čekali <gledan> otprilike sat vremena za samo sjesti u Unibike. Vidite kako je konstrukcija lagana, jednostavna, i stvarno mislim da je Uniski napravio nešto po čemu će ga pamtiti i, i za vrijeme života i nakon njegovog života sva ova vozila. Skyway ima dosta ciljanih projekata gdje je već potpisan ugovor. Jedno od toga je Australija, pa Indija, pa Emirati. Inače, ovdje je junicki dobio diplomu za predavanje za svoje e, pametne gradove, Unitski line gradove. Indija je to organizirala zato što Indija već napravila čitav niz projekata u prvom krugu 90 gradova gdje namjerava oko pola milijarde ljudi staviti i modernizirati kompletno znači čitavu državu, a znamo da Indija nije mala. A osim toga još 4,5 milijuna kilometara cesta treba izgraditi, a naravno da Skyway tu može napraviti puno toga i zato vidimo da će u Indiji biti veliki projekti. Projekt od milijardu i pol dolara u Abu Dabiju, tu će se povezivati i ti gradovi, znači izgradnja tih pametnih gradova, jedino Skyway ima rješenje za povezivanje tih zgrada, pa imamo kod Dalai Lame, od njegove rezidencije do aerodroma, nekih 15 km, i upravo i tu žele isto napraviti dionicu 42 junibusa je u planu i 30 milijuna dolara je promet odnosno ciljani projekt. ovaj, ovaj mjesec će ići ponovo u Brazil, pa Uruguay, Filipini, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija, Kazahstan, Italija, Njemačka, Švicarska, ovdje bi dodali još Rusiju gdje znači za Ekaterinburg i trebamo dodati San Marino, koji su već isto potpisali memorandum da, da ih zanima ovaj projekt, a ako se gradske vlasti izglasaju, oni isto žele riješiti u tom malom gradu 30.000 stanovnika, ali veoma gusto naseljeno i ništa drugo ne dolazi u obzir samo Skyway, jer je to jedino normalno i prikladno rješenje za takav grad. Evo kao što sam rekao na početku, mi smo sada četiri godine prošli od samog početaka. Sada osim što imamo katalog, mi imamo izgrađena prava vozila, imamo izgrađene dionice i delegacije širom svijeta mogu doći i vidjeti to uživo i evo od nedavno se i provozati. Zato što je Skyway dobio sva moguća sve moguće certifikate i dozvole sjećate se, prošla godina je bila godina dobivanja diploma certifikata ISO 9001 za sigurnost njemački TÜV je dao za kvalitet proizvoda dakle, sve, sve te su tu burnu papirologiju imaju pripremljeno i sada samo znači treba pritisnuti dugme i startati Uh, ja osobno smatram da naravno svaka investicija ima nosi svoj rizik, ali vjerujem da je u SkyWay-u sada samo vremenski rizik. Dakle možda neće izaći u prvom mjesecu, možda će u desetom mjesecu iduće godine, možda malo kasnije na burzu, ali uh, kada prođe vrijeme pa ako smo i čekali možda i godinu dana duže od očekivanog, mislim da se niko neće ljutiti jer će sa svojih, ne znam, 250 dolara imati vrijednost od 10 ili 20 ili 30 tisuća, a to u mnogim projektima nije moguće. Ja znam da će neko misliti, a ja imam sada neki posao gdje sam uložio 100 dolara i za godinu dana ću imati 1000 ili ću imati 5000. Ja sam prošao na desetke takvih programa imao sam na papiru, ali kada je trebalo izvoditi van, onda su smislili da ima neki problema oko isplata i, i nije baš tako funkcioniralo. U Skyway-u budite sigurni da je pravi projekt. Zato se i zove svakoga u park zato i daju takve informacije i e, žele da ljudima e, daju sve mogućnosti. E, samo da vidim jer mi imamo ovdje pakete. Ja mislim da ovdje ne imamo paket. Ali dodat ćemo brzo. ćemo staviti Skyway. E sad treba naći. Paketi. Evo ga. <gles> paketi u 12. fazi. Ali PDF je pa će brzo proći gore. Evo ga. Nekoliko sekundi. Da vidimo je sam dobar stavio. A ne, ovo je deseta faza, to nam ne treba. Mi smo sada u 12. fazi, evo ga. Ja e, mislim da treba malo povećati. E, rekli smo za nove članove, svi oni koji se sada registriraju, iako u roku 7 dana plate makar prvu ratu, dobit će 10% više. Mi sada u 12. fazi imamo InnoTrans paket koji vrijedi 1000 dolara i dobije se 45.000 dionica. Dakle, to će sa danom izlaska na burzu vrijediti 45.000 dolara. Neko će reći, u, uh, jako puno daju. A onaj koji je kupio u prijašnjim fazama reći će, pa ipak ne daju toliko puno jer u prošloj fazi smo imali više. Jel? Ali naravno tako to ide u zadnjoj fazi će biti 1 ja, naprema 20, znači teoretski ako bi u 15. fazi kupili za 1000 dolara, dobili bi 20.000 dionica. Evo. Ako u ovoj fazi kupite ino transpaket po drugi puta, dobit ćete 55.000 dionica, a treći ili više puta imate 65.000 dionica. E, paket za brzi start je nosi 300 dolara mjesečno, 2 mjeseca je paket, dobijete 21.000 dionica. Ako platite u roku 24 sata i drugu ratu, dobit ćete dodatni 6.000 dionica, znači ukupno 27.000. Za VIP ulaganja imamo premium paket od 5.000 dolara gdje dobijete 300.000 dionica. Za 10.000 dolara dobijete 650.000 dionica, za 25.000 675, 000 i za 50.000 dolara dobijete 3.5 milijuna dionica. Ako te pakete želite platiti na rate, možete uzeti znači na 500 mjesečno, 1.000, 2.5 ili 5.000 dolara. Manji paketi, su nam dostupni već od 25 dolara mjesečno. Znači, 10 mjeseci po 25 dolara, to je 250 dolara, dobijete 7750 dionica i bonus od 750 dionica ako platite prve dvije rate odjedno. Imate i mogućnost da platite jednu ratu, ali uvedete dvije osobe koje će platiti jedan od tih paketa u roku 30 dana, pa isto dobijete taj bonus. Senior paket 10 mjeseci po 50 dolara, znači ukupno 500 dolara, 17500 dionica. Stabilni ili steady, 100 dolara mjesečno, 10 mjeseci, 40 tisuća dionica. Biznis, 200 dolara mjesečno, 86.000 dionica, znači na 10 mjeseci. Ako želite pokloniti djeci imamo jedan paket od 65 dolara mjesečno i jedan od 150 dolara. Ako bi djeci željeli kupiti, trebate ih u svom back-officeu upisati i verificirati sa jednim dokumentom da li rodni list izvod iz matične knjige rođenih ili osobna iskaznica putovnica pasoš dakle nekim dokumentom možete upisati vaše dijete kad ga verificiraju od 1 do 4 dana je to postupak nekada vam se potrfi pa bude za 2 sata tada možete odabrati paket 9 mjeseci i dobijate 25155 dionica ako platite dvostruku ratu, znači drugu i treću, četvrtu, petu, prvu, drugu, dobićete još 700. A ako sve platite na vrijeme, dobićete 470 dionica, ukupno 26.325. Za studentski paket je 9 mjeseci po 150 dolara, 67.500 dionica za partnere koji su već upisali nekoga oni mogu kupiti sa svog bonus računa, dakle ako su zaradili bonus paket od 10.000 dionica za 250 dolara, paket od 17.200 dionica za 400 dolara, paket od 55.000 dionica za 1.000 dolara ili 108.000 dionica za 1.800 dolara za kupnju bez rata, bez otplata, ovdje ću malo smanjiti, imamo pakete u tablici, ovo su ovaj stupac dionice u paketu, znači 255 dionica, cijena paketa nominalna vrijednost je 255 dolara, to ćete dobiti na certifikatu, popust ili diskont je 17. Cijena je 15 dolara ili 930 rubalja. Dakle ovo je cijena u rubljima. Ako poželite kupiti paket od 1000 dolara, imate 45.000 dionica. Za paket od 10.000 dolara imate 650.000, a najveći paket od 150.000 dolara nosi 12 milijuna dionica. Ako niste plaćali paket na vrijeme, E, zakasnili ste 24 4 dana, tada vam se novac vraća na share account i sa share možete kupiti odavde iz tablice. E, nudi vam se šansa da se javite na chat i lijepo zamolite da vam reaktiviraju paket. Jednom mogu vam to napraviti, drugi put sistem im ne da. Dakle, nemojte vikati na službenice u suportu ako ste drugi put željeli reaktivirati, jer to nije moguće. Dakle, jednom svako može reaktivirati. Ali ako baš dođe do toga, onda je bolje da kliknete da preskačete jedan mjesec i sljedeći platite dvostruko jer dođe vas na isto, nego prekinuti paket. Evo imamo još kompenzacijski plan. Za sve one koji žele reći ovu mogućnost i drugim ljudima, pruža vam se mogućnost da zaradite jedan dodatni bonus. Imamo šest poslovnih nivoa. Svaki onaj koji se registrira postaje klijent, ali kako klikne na partnerski ugovor i, i njega potpiše digitalno, postaje partner i otvara mu se kompletan back office. Bez obzira htjeli nekome reći ili ne, kliknite i postanite partner da imate i statistiku i sve mogućnosti. Jel? To vas ništa ne košta. Partner ima mogućnost upisivanja direktnih ljudi. Unilevel je, znači ne ide jedno ispod drugoga. Unilevel i za svakog investitora koji će uplatiti bilo koji iznos, vi ćete dobiti 15%. Znači na sve direktne suradnike koje ste vi upisali imate 15%. Ako vaši direktni suradnici upišu nekoga, ovo je samo primjer 3, tu može biti još 5, 10, 20 osoba. Vaša druga linija kad uplati 100 dolara, vi ćete dobiti 4%, treća linija 2 i četvrta linija 1%. Ako ste vi uplatili 100 dolara, imate dvije osobe koje su uplatile 100 dolara, vi ste konzultant i tada dobijate 15% na prvu liniju, 5% na drugu, 3%, 2% i 1%, znači do pete dubine. Ako želite postati lider, trebate imati vlastite investicije, znači uplaćane nerezervirane pakete, 200 dolara, tri direktne osobe sa 200, a ukupno vaša investicija i investicija svih vaših prvih linija treba biti veća od 2000 dolara. Tada ćete dobiti jednu diplomu, bit ćete u Skyway Facebook grupi, ćete biti objavljeni i svi će vam čestitati. Master ima 1000 dolara vlastite investicije 3 direktna lidera i 5000 prva linija i vlastita investicija. Master već dobija 15%, 7, 5, 4, 3, 1 do 9 dubine 0,5%. Ekspert, 5000 vlastite, ukupno prva linija i vlastita 10.000 dolara ima tri direktna mastera, s time da jedan treći ne mora biti direktni, može biti iz treće linije negdje u drugoj ili petoj dubini. ekspert već ima 16% u prvoj liniju, 7% u drugoj, 5%, 4%, 3%, 1% i do 20. dubivine dobiva bonus. Top ekspert ima i 20 u svijetu, ima 10.000 vlastite investicije, ima tri eksperta, dva direktna i jedan negdje iz dubine, a može biti direktni. I on dobiva 17%, 7, 5, 4, 3 i 1 i do 24. dubine 0,1%. Osim toga, top eksperti dobiju 1% od mjesečnog prometa, cijelokupnog prometa, njih 20 dijeli tih 1%. To isto bude nekoliko tisuća dolara po jednom top ekspertu. Ovo je veoma interesantno za sve one koji su aktivni. Ako u vašoj prvoj liniji se dogodi pet kupovina tokom mjeseca, od prog do 31. mjesec dana, vi ćete dobiti još dodatnih 1%. Znači nije 15, nego 16%. Ako se dogodi 10 kupovina, pa neka su to i najmanje rate od 25 dolara, dobit ćete dodatnih 2%, a sa 20 ili više prodanih paketa dobijate dodatnih 3%, dakle minimum 18%. Ako ste ostvarili to negdje pred kraj mjeseca, unatrag na ove prve na koje niste dobili 18, dobit ćete razliku. Znači firma će vam isplatiti kao da ste od prvog imali već 18%. Ako želite sebi isplatiti bonus, moguće je već od 30 dolara povući na svoj pajer, na ADV cash, na neku Visa ili master karticu ili na Bitcoin račun. Proces isplate zbog sigurnosti traje između 1 i 2 dana i novac je na vašem računu. Evo, toliko bi bilo za večeras. Ovaj tjedan idemo u Suboticu, sutra smo u Subotici, držimo info. Preko sutra smo u Beogradu. I onda će biti Ljubljana, Zagreb, Rijeka, pa kasnije i Beć, Osijek u među vremenu. Uglavnom ovaj peti mjesec ću obići sve te gradove, tako da vas vidimo. Da, vidio sam Miki da si pisao, samo nisam htio sebe prekidati. Da li se zna koliko se gubi prilikom prodaje akcije kada se plati porez, kada uzmu svoj deo broker itd. Pa ja mislim da brokeri uzimaju ono vrlo mali postotak, to je 0.2, 0.3, ne znam, uglavnom nije veliko, a porez je u svakoj državi drugačiji, tako da ne mogu sada tu točno odgovoriti. Uh, u nekim zemljama porez na kapitalnu dobit je, uh, ako se prodaju dionice nakon kupnje dvije godine, onda se ne plaća, jel? znači oslobođeno je. A u nekima se plaća, negdje 10%, negdje 20%, uh, uglavnom tako. Evo, ali to, to stvarno ja nisam imao nikada Ovaj, tako posla sa takim dionicama, jednom sam neke dionice prodao, nisam ni gledao kolika je bila provizija uglavnom dobio sam novce na račun i to je bilo sve da, eto to će evo, Rob je valjda bolje zna pa eto dao je odgovor eto idem dalje raditi upload ovaj, našeg skraćenog seminara u Zagrebu pa čim bude ja ću ga postaviti. Hvala vama na pozornosti, oprostite i na ovom današnjem promuklom glasu, ali eto, bit će bolje i idemo dalje. Laku noć svima.